Sinoć se u kazalištu Marina Držića održala audicija za novu dubrovačku zvijezdu. Show I mi tražimo zvijezdu su nam pripremili mladi glumci iz dramske udruge Porporela, skupa sa svojim voditeljem Edijem Jertecom. Svojim talentom, spontanošću I neposrednošću lako su pridobili našu pažnju I pokazali nam što su sve naučili kroz godinu. Publika ih je smijehom I pljeskom nagrađivala tijekom cijele predstave. Danca Gondulić, znači piše Anca D-O-N apostrof C-O I čitao se Danca. Je li Danica iz Imotskog, ako sam dobro shvatio? Ona je sa sela. A sa sela. S čime se Danica još bavi, osim glumom? Vozi bager. Vozi bager. Vozi bager. Vidjeli ste kako sam vozila. Reci ti nama, što za tebe znači kad izađeš na daske? Pa ono, ja sam rođena zvijezda, tako da meni nije to ništa teško. Ja izađem, počnem pjevati, glumiti, sve super, sve pet. Počeli smo negdje prije početka ove godine, znači negdje kraj 10. početak 11. mjeseca I onda je bilo jako puno djece, međutim kako to ide selekcija je kroz godinu, neki mogu, neki ne mogu, neki imaju puno obaveza, neki ne, ali su ovi koji su ostali su najjači, su izdržali I opstali u svemu tome. Radili smo se, igrali smo, zabavljali se, uživali u svemu tome, probao sam naučiti prenijeti ono što mislim da znam o glumi. I nekako ono, probati mu saditi te neke stvari koje ja činim prije predstave, kako se ja pripremam, na koji način razmišljam, što moram sve provjeriti da bi uloga bila dobra I meni dobra, meni opravdana. A onda naravno dati 100% o sebe da bi to I publika I prihvatila I osjetila I nagradila naravno pljeskom koji se večeras dogodio svima njima. Je li kompliciranije raditi s djecom nego sa odraslima? Pa u određenim trenucima dok ih ne uvedeš ono što želiš, dok ih ne navedeš na neki taj svoj put, uvijek postoje problemi, ali su to slatki problemi, nije dakle nešto što ne možeš. Ima djece koja se srame govoriti, koja ne žele govoriti, koja bi nešto samo da je njihovo. Ali naravno sve vježbe, sve opuštanja koja mi radimo na našim probama je jednostavno ovo rezultat što ste večeras vidjeli. Ovo je sve preko udruge Porporela, udruga Porporela, dramski studio udruge Porporela. Voditelj sam ja, Edi Jertec, koji sam završio Akademiju dramske umjetnosti. Ujedno smo osnovali festival prije 7 godina koji se zove Festival umjetnosti djece I mladeži Porporela. Već ovu godinu idemo na međunarodnu razinu pa nam dolaze djeca iz Bad Homburga kao gosti I nadam se dubokoj suradnji gradova, prijatelja grada Dubrovnika, ako ne I šire I drugi gradovi su uvijek dobrodošli. Ono što je jako bitno da djeca iz Dubrovnika I djeca prijatelja grada Dubrovnika dođu u Dubrovnik, druže se, pjevaju, plešu, glume I uživaju svemu tome. Znači, ja svojim krajama sviram klarinet, znači ono, sviram, I onda njima, pošto ne budu sretne, onda njima probava, ono, ti stomačni organi, to sve poludi, ide to ko Ferrari, to dobro od posao, ide sve smrdi, ali se isplati. Reci ti nama kako se osjećaš nakon ove predstave, koliko ste se pripremali I što za tebe znači ovo izaći na daske koje život znači? Super se sad osjećam. I šta dalje? Koliko dugo ste pripremali predstavu? Pa dovoljno dugo. Dovoljno dugo. Koliko treba. Koliko treba. Pa počnem se malo trest, ali kad počnem govoriti prođe me. Mirko Motka. Piše vam se Mirko M-O-T apostrof K-O. Koliko ste ti dugo Mirko pripremao za ovu predstavu? Isto dovoljno. Dovoljno. Što za tebe znači izaći na daske pred publiku? To vam je jedan onako zakonski osjećaj. Ogledajte malo ono prije nego što dođem. Malo me hvata trema, ali kad dođem nikad došao. Ne bi. Vjerovatno. Jeste već počeli nešto pripremat? Pa pripremili smo ovo I sad ćemo dalje pripremati. Sad ćete dalje, jel imate preko ljeta? Imamo još jednu predstavu, 22. Gdje je ta predstava? Na Porporeli. Nakon predstave svi skupa smo se podružili u salonu kazališta, izmjenjujući dojmove. Veselje I euforija zbog dobro odrađenog posla osjećala se u zraku. Repriza predstave I mi tražimo zvijezdu održat će se 22.6. na Porporeli. Svakako vas pozivamo da podržite mlade talente našeg grada I motivirate ih da budu još I bolji.